se dogovorimo. Dobro jutro, vojsko! Dobro jutro! Iza nas su žene i djeca. Trebalo bi ovdje da prenoćimo. Mi nastavljamo svojim putem. Ovdje ćemo ostati da se malo zagrejemo. A kasnije nastavljamo dalje. Vojsko, pošto smo oružje ostavili kod drugih vojnika koji su ostali sa ženama i djecom, za hranu ćemo morati da se snađemo na drugi način. Jasno! Sedi. Trebaju mi 2 vojnika koji će da vam potraže hranu. Mi se javljamo. Potražite. U redu? Vojvoda Mišić, u blizini nismo vidjeli nikakve hrane ni divljači, ali smo vidjeli albansku vojsku kako ljutito dolazi na ovam. Za mnom! Cijele grupe žene i djece i svih vojnika preživio sam samo ja. Ponesi me. Šta je sa našom ženom? Sa djecom? Sa narodom? Ostale su još samo 2 grupe. Ne mora da znači da je sve. Za mnom. Se ne